Zdravo drugari, današnji video snimamo na klizalištu. I evo nas na Luigi. Ovo je pravi svijet, ovo se napravio vještački, ali izgleda kao pravi. Zabavljeno je ako nije pravi. Lijep dan. Jako lijepo su dekorisali. Evo još malo snijega. I pospjela sam se do kraja. Idemo da se sigura da se napiše stanovnikom. Samo neku
kratke zime. Dobrodošli na klizalište i veterni tobogan. Cilj vaše sigurnosti i što uglavnije koraka poslušajte par bitnih informacija. Svi korisnici ledenih ploge za rekreativno klizanje. Klizanje se odvija isključivo u kružnom smjeru, desnom stranu, smjeru suprotnog od a osobe je dužno uključivo u klizačkama. Zaista, korisnici na ledu ne smiju doda za lične stvari koje se eventualno izgube na klizalištu. Redari imaju pravo i ovlaštenje svakog pojedinca vratiti sa klizališta. Ledeni tobogan koristite na vlastnu odgovornost.